Nema predaha za cestare, sve planirano nastoji se završiti do zime. Ovih je dana asfaltirano Svetoblažje. Privedena je kraju prva faza planiranih radova na dionici do Dragotina, ukupne dužine 2 km. U stanje stvari na terenu uvjerio se i župan Vladimir Šišljagić. Sa zadovoljstvom mogu konstatirati da konačno i Svetoblažje ima asfalt, odnosno za nekoliko dana će biti završeni radovi i time će ova dionica vrijednosti 700.000 kuna u ukupnoj dužini od 550 metara kroz samo selo Svetoblažje biti završeno. Naravno, iduće godine planiramo nastaviti do Dragotina, jer mislim da je to prioritet. Svetoblažje, Dragotin, ta dionica ceste negdje 1,5 km, ima kompletnu projektnu dokumentaciju. Asfalt je za ovdašnje stanovnike od životnog značaja, čekali su ga desetljećima i pomalo izgubili svaku nadu. Još samo 13 naselja od ukupnih 265 na području županije nema asfalt. Ja sam tu doselio 57. godine. Tu nije ovdje bilo nikakve ceste, razumiješ. Sad je ovo bilo majka spram prije, znaš. Ali eto, danas ljudi su moderni, danas imamo auta, danas više ne idemo s voloma, s konjima. Ja sam tu s voloma doselio. Radovi se privode kraju i u Potnjanima u općini Drenje na 750 metara dugoj trasi lokalne ceste koja Potnjane spaja s Gorjanima. Izvođač radova je gradnja, ukupna vrijednost investicije 580.000 kuna. Ovo je bila jedna tucanička cesta kroz selo, uža nego što je sada. Napravljen je, znači ona je kompletno ojačena konstrukcija, kamenom proširena i asfaltirana u širini od 5 metara. Mi smo danas neizmjerno sretni da možemo konačno reći da su Potnjani dobili taj asfalt, jer taj asfalt se očekivao već dugi niz godina i razne političke garniture su se smijenule, svaka iznova obećavajući da će doći taj asfalt. Ja sam presretan i želim se zahvaliti konačno županu Županije Osječko-baranjskoj i Županijskoj upravi za ceste da je doista bilo razumijevanja i da je konačno ta cesta danas tu. Ovih dana izvode se i cestovni radovi na našičkom području. Kreće izgradnja novog mosta kod Zlatne Grede u Baranji. Radi se na rekonstrukciji raskrižja u satnici Valpovačkoj, a u sljedećih tjedan dana bit će privedeni kraju i radovi na izgradnji kružnoga toka u Valpovu. Za cestovnu infrastrukturu u ovogodišnjem je županijskom proračunu osigurano ukupno 70 milijuna kuna.